docentu doktoru znanosti Zlatku Begonji. Nastavljamo s predavanjem pod nazivom Geostrateški značaj Paškog mosta. Predavač je profesor doktor znanosti Josip Faričić s odjela za geografiju sveučilišta u Zadru. Hvala lijepa, evo sve vas najsrdačnije pozdravljam, osobito drage Pažane, a među Pažanima branitelje koji su sudjelovali u obrani Paškog mosta, a na taj način i naše domovine. Kada govorimo o geostrateškom značenju Paškog mosta, moramo ući s jednim okvirom, a okvir svih tih događanja je prostor Jadrana, naravno ne mislim samo na Jadransko more, već i na obale koje gravitiraju tome moru. Jadran je već tisućezima poveznica među kontinentima i zbog toga ima veliko značenje i izvan europskih razmjera. A znameniti francuski povjesničar i geograf Fernand Braudel je pišući o Sredozemlju naveo kako je Jadran sudbina cijeloga Sredozemlja. I to je nešto o čemu valja voditi računa, s obzirom na to da na sjeveroistočnoj obali Jadrana u mnogome participira već stoljećima Hrvatska i zbog toga su se mnogi događaji izbivali na našem tlu, bili smo poprište i nažalost često i stratište uslijed imperijalnih konfrontacija tijekom prošlosti. A kada gledamo hrvatski teritorij koji je u ovakvom obliku kojega slikovito nazivamo perecom ili nekakvom pticom, koliko nas već mašta upućuje na ovaj oblik, on nipošto nije rezultat jednog sustavnog, kontinuiranog razvitka samostalne hrvatske države, već je rezultat konfrontacija europskih imperialnih sila, osobito Habsburške monarhije, Osmanskog carstva i Mletačke republike, uz kasnija, dakle, mijenjanja pojedinih dijelova teritorija. I zbog toga je taj teritorij u geostrateškom smislu vrlo osjetljiv. S druge strane, on je kontaktni. Kontaktni je između Jadranskoga, odnosno sredozemnoga prostora, zatim Dinaritskoga i Panonsko-Peripanonskoga prostora. U tome prostoru, naravno, ključni su uz glavni longitudinalni jadranski pravac transverzale koje povezuju kontinentalno zaobalje s Jadranom, vidjeli smo važnom poveznicom među kontinentima. A jedna od tih transverzala i svojevrsna hrvatska kopča je upravo Zadarska regija. Ovo je karta koja sada prikazuje Zadarsku županiju, a Zadarska regija se tijekom prošlosti naravno mijenjala s obzirom na pulsiranje gravitacijskog dometa Zadra kao jednog od ključnih hrvatskih primorskih gradova. U tom kontekstu valja promatrati i taj prostor i kao što vidite on i danas integrira prostor koji nazivamo Sjevernom Dalmacijom i prostor koji se danas smatra dijelom Južne Like i Krbave. Kad god je tijekom prošlosti upravo taj sjeverodalmatinski i južnolički krbavski prostor funkcionirao unutar jedne državne zajednice, prosperirao je ne samo taj prostor, nego i veći dio današnjega prostora Hrvatske. A tijekom prošlosti to se događalo primjerice za vrijeme Rimskog carstva, poslije toga tek za vrijeme Hrvatske srednjovjekovne države i nakon toga tek u punom smislu, dakle, unutar današnjih hrvatskih granica. Taj prostor je vrlo osjetljiv i velebit koji se često tretirao kao svojevrsna barijera, prepreka u komunikacijama. Zapravo tijekom prošlosti to nije bio. On je bio itekakova poveznica. O tome na slikovit način primjerice govori Petar Zoranić u svom romanu Planine, koji jasno svjedoči o toj prostornoj konvergenciji i zapravo suradnji, sinergije hrvatskoga i jadranskoga sa gorskim prostorom. I to je jako važno. U onim momentima kada su različiti agresori uspijevali narušiti tu povezanost sjeverodalmatinskoga sa južnoličkim i krbavskim prostorom, često je dolazilo do drastičnih, negativnih, demografskih, ekonomskih i kulturnih posljedica u prostoru Hrvatske. U tom kontekstu, naravno, valja promatrati onda i značenje otoka Paga. A otok Pag je vrlo rano
zainteresirao europsku kulturnu javnost upravo zbog svoga istaknutoga geostrateškoga položaja. A taj položaj ne definiramo kao puki smještaj u produžetku Ravnih Kotara, nego položaj definiramo i u odnosu na sve one resurse koje je imao taj otok. Ključni resurs kojemu je ovaj kartograf koji je djelovao u Veneciji s kraja 16. i početkom 17. stoljeća, Giuseppe Rosaccio, jest Paška Solana. Dakle, to je jedan od ključnih momenata ne samo otoka Paga, nego i cijele mletačke ekonomije na sjeveroistočnoj obali Jadrana. Ta Paška Solana je bila izvor mnogih financijskih izravnih gospodarskih dobiti, ali s druge strane generator razvitka cijelog otoka. Otok, naravno, vidite, taj kartograf je smatrao da je novi grad Pag smišten na otoku, vjerojatno ga je zbunjivala malo ta geografija. Drugi važan dio je prostor Luna, koji je ovdje nazvan šumom, to je prostor hrasta crnike i drevnih maslina, također kao jedan od pokazatelja važnosti toga prostora kao prirodnog resursa. Ono što je toga mletačkog kartografa posebno zainteresiralo jesu sukobi, dakle mletačke, dakle flote s Uskocima. Uskoci su naime nagrizali taj jedan mletački imperijalni stav da je cijeli Jadran njihov dominij. A to se reflektiralo i na način da su na svojim kartama Mlečani redovito Jadransko more nazivalo Golfo di Venecija, cijeli Jadran mletačkim zaljevom. Ili čak, gotovo cinično, Golfo di Venecija Olim Adriaticum Mare, znači nekad Jadransko more. Svake godine mletački dužd uz osmijeh na očigled veleposlanika svih europskih kraljevstava, carstava i kneževina bacao, dakle, prsten i vijenac u Jadransko more, na taj način se svake godine vjenčajući s Jadranom. E, ovi Uskoci mu nisu dali mira, a to su ovaj tadašnji kartografi znali zabilježiti. Naravno, interes je javnosti bio velik. Ovo je isječak jedne karte koju je izradio službeni mletački kartograf Vincenza Maria Coronelli, koji na svoju kartu zostalo ovdje prikazuje i utvrdu koja se naziva danas Kortica, a tada je ona imenovana bila kao Ljuba. To je bila takozvana sekundarna Ljuba u odnosu na Ljubu, odnosno Ljubač, koji su imali veliko značenje zato što se, dakle, i samom Forticom na Pagu i utvrdom, dakle, Ljubom, a Ljuba ima još i prapovijesne temelje, kontrolirao taj put između, dakle, srednjega hrvatskog Jadrana i unutrašnjosti dolinom Zrmanje dalje prema gorskoj i panonskoj sastavnici Hrvatske.